predstavnici naših najutjecajnijih medija. U ime Hrvatske stranke svih Čakavaca, Kajkavaca i Štokavaca i njenog predsjednika stranke i predsjedničkog kandidata za Republiku Hrvatsku, gospodina Nedjeljka Babića, sve vas lijepo i toplo pozdravljam. Posebno pozdravljam naše drage i štovane nam goste koji su nas počastili svojim dolaskom. Gospodina Zdravka Mršića, vodećeg hrvatskog političkog pisa, čije su knjige i izvorište dijela izbornog programa pod nazivom Novo zajedništvo. Također predsjednika stranke Moja voljena Hrvatska, gospodina Ivana Lipaka, publicista knjiga o logorašima u srpskim logorima, kao i njegovog dopredsjednika gospodina Tomislava Nindergera. Također lijepo pozdravljam gospodina doktora profesora Damira Vukovića, jednog od svjetski poznatih ginekologa, kojega Akademije svijeta predlažu za Nobelovu nagradu za 2020. godinu. Također lijepo pozdravljam i tajnika Kraljevske akademije, gospodina Davora Žagara i gospodina Borisa Vidovića, profesora i publicistu. Također predstavnika Hrvatskog svjetskog sabora, diplomiranog inženjera, gospodina Stipu Čurkovića. I predsjednika Hrvatske stranke građanskog otpora, gospodina Josipa Baboka. Lijepo pozdravljam i gospodina Branimira Vučetića, velikog kneza Hrvatske krune, kao i koordinatora Antikorupcijske fronte Hrvatske, diplomiranog inženjera arhitekture, gospodina Ivana Paleta. A sada mi dozvolite da predstavim kandidata i novog predsjednika naše Republike Hrvatske, gospodina Nedjeljka Babića, u pet riječi, a one su športaš, poduzetnik, gradonačelnik, branitelj i političar. Njemu zahvaljujemo što nas je okupio i u roku 4 godine stvorio stranku od 23.000 članova, koja će izmijeniti novog predsjednika naše Republike Hrvatske. Pa, dozvolite mi sada da prepustim riječ gospodinu Nedjeljku Babiću, napominjem budućem novom predsjedniku Republike Hrvatske, koji će nam predstaviti program i projekt. Lijepo, mislim da ne treba više govoriti, da je uvodno sve rečeno, koji ljudi su ovdje oko mene i čije iskustvo i čiju pamet želim upotrijebiti jednog dana kad će biti to mogućnost za dobrobit cijele Lijepe naše i svih ovih napaćenih hrvatskih građana. Poštovane dame i gospodo, evo, čuli ste naš uvod. Čuli ste da smo kroz 4 godine gradili i radili nešto da bi se mogli pojaviti prvi puta na javnoj sceni. Osobno sam se trudio da 4 godine pokušamo doći u nacionalne medije, ali to je bilo, nažalost, do sada nezamislivo i nije bilo previše zainteresirano. Naravno, da bi krenuli ozbiljno, jer moramo biti svjesni da ne možemo, ja kroz sve ove debate ovih dana i u svim medijima govorim da nije dovoljno samo se istaknuti kao pojedinac, jer jedan čovjek ne može napraviti ništa. Jedan čovjek ne može promijeniti svijet. Ali jedan čovjek sa kvalitetnim ljudima, sa ljudima koji su proveli cijeli život upotrebljavajući svoje znanje, svoje vrijeme i sve da bi stvorili nešto za puno bolje sutra ovoj cijeloj naciji. Mi moramo znati da imamo jako kvalitetnih znanstvenika, da imamo jako puno kvalitetnih ljudi u našoj državi. Ja 20 i nešto godina promatram
i gledam kako se ti ljudi i preko medija i preko svih stručnih foruma bore da bi prenijeli sve ono što su dokazali da u ovoj državi je najveći problem korupcija i kriminal. Ali nažalost moramo biti svjesni da bez političke stranke i bez političara se ne može mijenjati ništa. Ni kako u ostalim sferama, tako ni u gospodarstvu. A gospodarstvo i ekonomiju okreću i kontroliraju političari. Da bi maknuli te ljude, da bi maknuli te ljude koji 30 godina namjerno uništavaju nešto što se zove sveto ime Hrvatsko, to je broj jedan, i moramo biti svjesni da cijela ta situacija do sada koja je rađena, rađena je planski. Ovo nije slučajno. Ovo se ne događa slučajno. U jednoj državi koja, kao što je Hrvatska, gospodarski i geografski, baš tamo gdje mora biti, u srcu Europe. Neko nama kaže moramo ići u Europu, zbog čega? Pa mi smo cijeli život, povijest smo u Europi. A što se događa? Baš ta politika, velike svjetske sile, godinama su stvarali kako će uništiti cijeli svijet, cijelo gospodarstvo u korist velikih korporacija, pa došao je i red i na ovu lijepu našu Hrvatsku. Prošli smo 90. onaj krvavi rat. Postali smo samostalni, dobili smo svoju samostalnost. I što se onda događa? Dolazi velika ekipa potpomognuta sa vanjskim neprijateljem u državu i preko naših vladajućih uništavaju sve što se može uništiti. Vjerujem da kroz ovi naši 4x400, gdje moj voditelj izbornog stožera vam kaže, se može pokrenuti Hrvatska. Može se riješiti svi problemi. Uz naš program i ovaj projekat, jer ovo nije program, ovaj projekat razrađen od stručnih ljudi i moguć, čak i Ustavom zajamčen. Jer prvi 400 vam kaže, mi moramo uz dobru politiku vodeći, a to je predsjednik Republike prvi, i sa ovim ovlastima koje ima kao fikus, iako se mi kao stranka zalažimo i borimo za vraćanje polupredsjedničkog sustava, jer to nam jedino garantira da imamo odgovornu osobu, da imamo osobu koja može kontrolirati i vladu i sve one koji su do sada preko njih napravili, možemo reći, stvarno zlo za ovaj hrvatski narod. Predsjednik, kao što smo imali i 90-ih, jer s time da ga nismo imali i da nismo imali da je polupredsjednički sustav, pitanje je li bi imali ovu našu domovinu. Jer tako i onako je imao većinu ljudi oko sebe, izdajnika, koji su se kasnije pokazali da nisu voljeli ovu državu, da je nije stalo do ove države i da su radili preko svojih jataka i preko svojih satelita da ju unište. Nisu ju uspjeli uništiti, dobili smo Hrvatsku, ali su ju zato uništili gospodarski. I to planski. I zato ovaj naš program, odnosno taj projekat, kroz naš program kaže da moramo prvo kao predsjednik, da postanem predsjednik, riješio bi osnovne stvari već sada. To je ono što ima predsjednik ovlasti, to je da preko velikih sila, kao što su gospodarske sile, Sjedinjene Američke Države, Rusija, Kina, a naravno i ta zajednica u kojoj jesmo, Europska unija, odrade i da nam omoguće, možemo omogućiti preko 400 milijardi novih investicija u Hrvatsku. Drugih 400, što je najvažnija stvar da bi mogli stvarno živjeti dostojanstveno, a to je povrat 400 milijardi kuna koje su nezakonito iznešene iz ove države. A to je ono što se mi borimo kroz naš program u ovoj predizbornoj kampanji, ali u kampanji za predstojeće parlamentarne izbore, jer tamo se u biti i treba to riješiti u parlamentu. Da bi mogli sve ovo stvariti, ono treba parlament donijeti odluku. A da bi to moglo donijeti odluku, treba većina u parlamentu. A da bi mogli imati većinu u parlamentu, morate imati jaču stranku, jaču vojsku, nego su ove koje sada postoje i djeluju već punih 30 godina. A to je rad na terenu, skupljanje ljudi i ujediniti sve ljude, jer naša prva točka programa kaže ujediniti sve razjedinjene Hrvate. Svaka čast koja je orijentiran lijevo ili desno. Ali mi prvo moramo biti orijentirani domoljubno, jer svaki onaj čovjek koji voli svoju domovinu je domoljub. To je pravi domoljub, istinski domoljub. A ne oni koji su se do sada sakrivali iza toga, s jednom rukom kako su
poštapali se po našoj cijeloj državi, desna ruka kako ide ono, na džepu, a lijeva na srcu ili kontra. Svakak su mijenjali, neki nisu ni znali s koje strane bi trebalo biti srce. Ali su jako dobro znali na koji treba držati džep. I zato nam je i otišla ova naša ekonomija i cijela situacija tako kako je. Kroz ovi povratak 400 milijardi izdešenih novaca koji leže na računima, privatnim računima svih tih koji su učestvovali u pretvorbi i privatizaciji. Na nezakoniti način su stekli svu tu imovinu, prodali Hrvatsko. Prodali su Hrvatsko ono što je naši djedovi, očevi i mi stvarali godinama. Sve je uništeno preko noći. A to što se zna vrijeme kada i u koje trenutke su stvarali taj dio da bi uništili do kraja sve što se može stvoriti. Zato sve postoji, sve se zna. Samo treba dobra volja vladajući i sprovesti ono što je Ustavom zagarantirano. Ponovo ponavljam da to ne zastarijeva. Nakon toga, da vratimo ti 400 milijardi izloženih novaca za koje se zna gdje jesu, što je najvažnija stvar, dolazi ono da se može otvoriti 400 tisuća novih radnih mjesta s time. Da, sada će to nekome biti smiješno. Svi su obećavali po 200 novih radnih mjesta, novih kapitalnih objekata ili nekakvih investicija, na kraju nisu pristigli ništa. Naravno da nisu, zato što je bilo to sve populistički djelovanje na narod da im daju glasove samo za izbore. Ja ne tražim te glasove. Ja tražim da se ti ljudi, ti građani ujedine. Zato smo im postavili stranku. Stranku koja kroz 4 godine djelovanja u tišini je educirala svoje ljude. Koja ima postavljeno sve i na koji način trebaju ljudi postati političari. Trebaju postati dužnosnici. Da znaju kako se trebaju ponašati od lokalnih sredina, od lokalnih vijeća, županijskih, gradskih, općinskih. A naravno, ono što je najvažnije, kad se jedanput kandidiraš za saborskog zastupnika ili za zastupnika u našem svetom domu Saboru, da se tamo znaš i ponašati. Da za svakog onog političara koji se počinje baviti politikom zna da je taj dom sveti dom. A ne da je to dom za sprdačinu ili kao što je bio u ovom proteklom sazivu, nažalost koja još uvijek traje, balkanska krčma. Dobro ga je neki novinar naveo, mislim da to neću zaspominjati u mediji, ali je bilo i točno se i tako ponašaju. Poštovane dame i gospodo, ja stvaram nešto gdje želim i znanstvenike i obične ljude ujediniti i objediniti sve, znanje, pamet, volju, mladost, iskustvo i da svi zajedno stanemo napokon na branik ove domovine. Ja znam i svjestan sam da sada kada slušate i vi novinari i novi ljudi, pa ko je sad taj? Ko je sad taj želi biti vođa? Ne, gospodo, ja ne želim biti vođa, jer želim biti državnik i odgovoran za sve ovo što se događa u ovoj državi. A to je već i pokazatelj, kroz ove 4 godine, stvaranje nečega, jer mi moramo znati da smo treći predali potpise, a mogli smo i predati prvi. Mi smo spremali ljude, mi znamo što radimo. Zato i sada vas sve molim i pozivam, ujedinite se, pripremite se, dajte još te glasove vi koji ste se odlučili tim svojim zlatnim teladima kojima se klanjate, bez da razmišljate jesu li to ljudi koji vam pričaju istinu. Ne možemo referendumima rješavati probleme, pa ne možemo za svaki zakon pozivati ljude, cijeli narod i dizati svaka 2 tjedna na referendum, jer će se neko donijeti nekakav zakon. A niko se ne trudi da bi stvorio stranku, da bi objedinio sve ljude i da bi imao većinu u tom saboru i da bi mogao legitimno i legalno sa tim ljudima zakonski donijeti sve odluke koje treba. Ali moramo biti svjesni da ovi koji imaju te partije još uvijek u rukama stotine tisuća uhljeba, ljudi koji žive na grbači ovog hrvatskog naroda, ovog napačenog naroda koji više ne može disati, koji je već do kraja zagušen, jer je nastalo totalno to ovršno ropstvo. Orobili su nas do kraja. Orobili su nas u našim bankama koje su naši prodali. I lijepo šeću i stvaraju tu mafiju koja tu državu vodi dalje u rukama. Pitamo se dokle. Sad je vrijeme da pokažete u prvom koraku svoju volju,
da se razmislite, da progledate i da se organizirate kako bi kroz godinu dana mogli odraditi onaj posao za parlament. I kada bi se to sve odradilo i vratilo tih 400 milijardi novaca iznešenih, hrvatskih novaca iznešenih van, mogli bi razgovarati ne samo o 400 tisuća radnih mjesta, mogli bi razgovarati o nečemu što se zove i povrat našega duga, koji iznosi sad negdje cirka oko 38 milijardi kuna. Sve su to već susjedne države napravile. Nisam ja ništa posebno izmislio. Samo treba dobra volja i treba da bude ekipa ljudi, stručnih, potpomognuti sa ljudima koji imaju volju, koji znaju što je politika i kako treba objediniti sve to. I vjerujte mi, da ova država kroz 4 godine, ili predsjednički mandat od 5 godina, može izgledati čisto drugačije. Ne izmišljam, pogledajte samo preko kod susjeda, jesu to uspjeli napraviti. Nije mi jasno zašto i vladajući naši umanjuju, zašto Europska unija spominje da oni ne valjaju. Pa naravno da ne valjaju jer su istjerali Sorošovu politiku iz države. Što je nama Sorošova politika, a odavno je već, od 97. godine, je već prisutna na Hrvatskoj, na hrvatskom tlu. Sada su umiješali se totalno i političari. Preuzeli su ih. Obećavaju im radna mjesta bolja, stabilnija, sigurnija u Europskoj uniji. Što se dogodilo? Jesu bili svjedoci prošlih, ovih zadnjih europarlamentarnih izbora. Što se je dogodilo od čelnika, evo našeg premijera ili predsjednika vlade i ostalih njegovih jataka? Koliko im je bilo obećano mjesta? Preko one pučke organizacije, ja ću i tako nazvati, svojim riječima. Što je Europska unija? Umjetna tvorevina koja nema ni ustava. Umjetna tvorevina kojom vladaju ko? Velike korporacije. Preko ti europskih odbora za poljoprivredu, gospodarstvo, prosvjetu i sve ostale resore kao što smo i mi u našoj vladi, oni odlučuju kakva će biti sudbina ovog naroda. Mi nismo, ja osobno nisam, da izađemo iz Europske unije, ali sam za nešto što se zove da to bude unija nacija. Da svaka nacija u svom nacionalnom parlamentu donosi odluke u interesu svoga naroda, svoje nacije. Ja vjerujem, ja znam da mi imamo stručnih ljudi, znanstvenika, koji su proučili sve u detalje i da bi Bog zdravlja i njima da ih okupim. I vidjet ćete da postoji izlaz iz ove situacije. Ali neće biti izlaza tako dugo dok ova ekipa, ove garniture i jedna i druga, to je u biti tako jedna partija za mene, ja to jako dobro znam i to opisujem već puni 10 godina, kako je nastala ova Hrvatska. Kako su nastali političari ove Hrvatske. Kako je nastalo propalo gospodarstvo ove Hrvatske. Sve planski, sve se zna, sve je proučeno, sve su naši znanstvenici opisali. Ali, dragi naši mediji, dragi naši građani, dajte jedan put, i vi ste ti građani, i vas se to tiče, i vaše djece i vaših unuka, zapamtite, 5 minuta do 12 je. I ako hoćemo ostvariti ovo gore što sam naveo, 3 puta 400, dolazi oni zadnjih 400, a to je povratak naših 400 tisuća iseljenih Hrvata sa svojeg ognjišta, koji zadnjih 20 godina proživljavaju težu situaciju nego onu koju smo proživjeli 90-ih. Onda smo znali da imamo svog neprijatelja, znali smo ko nam je neprijatelj, postavili smo se onako kako smo trebali i obranili smo ovu domovinu. A što imamo danas? Danas imamo ljude koji nas vode, koji imaju svoje pijune, a onda kad nemaju dovoljno pijuna, onda uzimaju žetončiće, da bi ti pijuni mogli još lakše igrati, i stvaraju nam što? Sve veću i veću nepriliku, iseljuje se sve više u tišini i više naših građana, mladih, školovanih. Zašto ih obrazuju? Zašto ti ljudi se obrazuju tolke godine? Zašto postižu tolke doktorate? Koliko imamo magistara, koliko imamo doktorata, koliko imamo doktora? A koliko ti ljudi imaju mogućnost da negdje napreduju? Veli, ako nije podoban, zašto bi netko od ove gospode ovdje mora biti u moji stranci?
ili partiji. Mislim da ona sve popularnija u Hrvatskoj ponovo. Zašto? Što imaju od toga, jel on ima knjižicu ili ne? Ako su oni kroz svoj život ostvarili i dokazali što znaju, što može. Samo svim tim ljudima do sada jedna ta stranka ni partija nije pružila priliku. Pa naravno, jer se to kosi s njihovim namjerama, jer se to kosi sa njihovim planovima, jer se to kosi sa nečim što ne može rasterati Hrvate iz Hrvatske, nego će ih zadržati ovdje. Ovaj plan, ovaj program će ismijavati, ali vjerujte mi, ovo je jedina mogućnost da spasi Hrvatsku i ovu napačenu zemlju. Imat ćemo prilika svih ovih dana, ali mi smo bili primorani sazvati konferenciju za tiskane medije, elektronske medije, zato što nije pošteno. Znači, ja mogu s jedne strane reći da mediji, od onih koji sam najmanje očekivao, smo dobili najviše za sada. I pažnje, i ajmo mi reći, mi koji smo u startu sad outsideri. Mi koji nismo do sada bili razvikani, mi koji nismo za neke podobni. Ja nisam to mislio da ću ikada izgovoriti. Ja sam uvijek za pošteni rad, za poštenu bitku i za nikakav svoj rezultat neću kriviti je li on bio dobar ili loš, niti ću koga hvaliti da mi je pomogao, a niti ću kriviti nekoga da mi je odmogao. Jer znam i naučen sam sve svojih 10, odnosno žuljevitim rukama napraviti i stvoriti od svojih obitelji, od mene, a tako i učim svoju djecu. A tako i učim svoje članove stranke da bez rada, bez meritokracije nema kruha i nema rezultata. Mi možemo pričati. Mi možemo obećavati. Mi možemo bacati pjesak u oči. Ali ljudi, pogledajte jedan drugoga. Vi koji ćete to gledati kući, vi koji ćete to gledati negdje na radnom mjestu, zapitajte se. To nije populizam. Ili ono, kako ja sam čovjek iz naroda, pa znam kako narod razmišlja i kako narod komentira, a onda oni kažu, a što će on jadnik? On je sam. On nema milijarde da može okrenuti. On nema sad 8 zakonskih milijuna da se može predstaviti narodu. Ali gledajte, ja se ne trebam predstaviti narodu. Moja parola ide već mjesecima, godinama, a sada će ići malo bržim putem, jer smo napokon došli do položaja i situacije da možemo prenijeti to bržim putem. Ali se pitajte, ovo ne pričam zbog sebe, ovo ne pričam zbog toga ću ja nešto imat od ove kompletne situacije u proteklih, u sljedećih još 10 dana i 22. ja neću imat od svega toga ništa. Da neće neko prodavati i pričat priče kako svi čim osnuju stranke i čim se negdje kandidiraju dobivaju novce. Svi vi znate da mora se proći prag od 10% da bi se izborna promidžba nekako riješila. Ne, ovaj program, ovaj projekat 4x400 je za vas. Za vas građane. Ali zapamtite, bez vas građana do toga se ne može ni doći. Ako vi to ne želite, ako vi niste svjesni da je to za vas, onda se nikada neće niti ostvariti. To je ono što se je radilo 30 godina, kada smo mi pronašli, još od 54. godine je krenula ta akcija od jednog kongresnika iz Amerike da se stvori, kako imamo tamo SAD, ovdje bi bilo SAD. Znači, evropske, sjedne američke države, sjedne europske države. Što to znači? Isti takav znači. Jel to Hrvatska hoće? Jel to Hrvatska želi? Jer mi stvarno želimo da naši Hrvati budu kemeti po Europi, a ovdje da nas napučuju, neću, nisam nacionalista, nisam rasista, pa neću prozivati druge, a ću se prvo od svega boriti za svoju naciju, hrvatsku naciju, jer ovo je hrvatska država. I ne mogu dozvoliti da govorimo Hrvatsku, da sve one ljude koji žele biti svoj na svome, da ih predstavlja netko koji nema nikakve veze sa domoljubljem, koji nema nikakve veze sa hrvatstvom. Nije dovoljno samo ispjevati pjesmu i par čelnika ga podržati i zapaliti narod. E moj Škoro, nije dovoljno pjesme. Jer ti taj narod ako sada ne uspiješ i ako uspiješ nećeš napraviti ništa. Jer s tom politikom
I onom izjavom da ćeš ti biti predsjednik HDZ-a, isto su smiješne stvari, svi mi znamo koje se igre igraju. Svi mi koji se bavimo 30 godina politikom znamo što je odrađeno. Ali to da bar je u korist hrvatskog naroda, hrvatskih građana, svi oni koji su uvršeni, svi oni koji su u dužničkom ropstvu, zahvaljujući ovoj ekipi, ta ekipa će nastaviti i dalje. A je se zvala ona ili on, na isto će nam doći. Ili onaj treći. Znači, kojeg sad mediji favoriziraju do kraja, idemo u finale s njima. Gledajte, neka idu, nek se kolju. Tako je to bilo i prije 10 godina, tako je bilo i prije 5 godina. I što smo postigli? Na istom smo mjestu. Tako je, mada smo bar na istom mjestu. Gledajte statistiku, gledajte koliko je naše mlade, mladih ljudi iselilo. Nema hrvatske nacije kroz 10 godina, zapamtite. Kroz 10 godina mi nestajemo. Jer kada moj sin ili vaš unuk otiđe i oženi se za Njemicu, Čehinju ili nekoga drugoga, automatski njihovo dijete niže više hrvatsko. Nema hrvatskog državljanstva. Što se događa? Taj unuk, odnosno dijete njihovo koje se rodi, staca će muškarca, oženit će, uzimu Njemicu, ne Čehinju, više Njemicu. Što će biti s te djece? Jesi to ko pita? Jesi ko pita oni naši slici koji su morali 50 i 60 godina iseliti u Australiju, u Ameriku, što se s njima događa? Nema Josipa. Sad je John. Jel' tako? Tako. Jože nema. Nema Jože, nema nikoga. Hoćemo to. Za to se borimo. Ali mi ćemo biti ekonomski jaka država jer nas Europska unija financira. Što bi ja htio mi kažu? Što ti znaš? Pogledaj na sve strane europski novci. Europski novci. Članarina. Okay. Članica smo, plaćamo članarinu. I onda kažu, plaćamo 5, dobijamo 6. Ok, super. Jedno smo u prednosti. Ja vas pitam, gdje su novci od naše dobiti? Cirka 16 milijardi godišnje dobiti od banaka odlazi u druge zemlje. Gdje se tamo na njihovim državama plaća porez na dobit? Naš proračun ostaje bez toga. Gdje su novci od opljačkanih poduzeća koje su nelegalno i nezakonito prodani 90. i 2000. godina? Jedna mi je 13 tona zlata, dame i gospodo. Koliko novinara postavio pitanje, ne vi, vaši nadređeni, idemo istražiti, gdje nam je 13 tona zlata? Našeg hrvatskog zlata. Ovo nas je Beograd opljačkao, jer smo mogli da smo mi u onom cijeloj situaciji ispali na 13 tona. Ali ti 13 tona su prodali. I prodali su ih nakon 2000. godine. Za bagatelu. Ne bagatelu, im su ih poklonili. Poklonili su ih za nešto da bi mogli opet prodati i zaraditi na tome i opet oni imati te novce na vanjskim računima. Vidite, tu će neko nešto sitno napraviti, svi mediji, poslaće vas sve, trčite za njima, pronađite što je taj čovjek, možda taj mobitel maznu. Ali di su zlato, di je sve ostalo, to će nema veze. Dame i gospodo, mogli bi mi tako do preko sutra, ali za početak da se zna što želimo za ovih 4x400 i da je to moguće. Ali bez naroda nije moguće. Ja sam pokrenuo lavinu. Borit ću se do zadnjega, da obiđem cijelu Hrvatsku, ne u ovoj kampanji. Ne sada da mi daju glasove, nego da stvorimo nešto. Da se možemo boriti druge godine u parlamentu i da se možemo boriti one 2021. na lokalnim izborima. Nije sve u predsjedničkim izborima. Jedan čovjek ne mijenja žrtvu. I ne može je promijeniti. Jedan čovjek sa polupredsjedničkim sustavom, sa voljom da bude državnik i znanjem, potpomognut sa strukom, može napraviti više nego sve ove vlade, svi predsjednici, svi saborski zastupnici do sada. Vjerujte mi. Lijepo se
našem budućem predsjedniku naše lijepe Republike Hrvatske i predala bi riječ predsjedniku glavnog izbornog stožera, izbornom inženjeru arhitekture gospodinu Ivanu Valeku da najavi neke od akcija u predizbornoj kampanji. Idemo na pobjedu. A zašto? Ja mislim da ste već sad mogli zaključiti da imamo narodno čovjeka iz naroda koji ima ožiljke kao i njegov narod i koji ima toplo srce, veliku hrvatsku dušu i koji je potom otvorio novo zajedništvo i želi služiti svom narodu. Imamo čovjeka, imamo kao što ste vidi program koji se već 4 godine ostvaruje, imamo i projekat 4x400. Samo čekamo da nas neko izazove po bilo kojoj točki. Imamo na sve odgovore. Čuli ste i posebno bi se zahvalio gospodinu Zdravku Mršiću jer njegove knjige koje piše, to je u stvari temelj rješenja, to je novo zajedništvo i to je početak okupljanja sve pameti na slobodnom, znači kao što je predsjednik, budući predsjednik rekao, ne mora biti pod strankom. Ajmo okupiti, jer naš je predsjednik igrao nogomet i on je, kako uvijek nama govori unutra, on je kapitan momčadi. On igra, on se bori, okuplja najbolje momčadi. I njegova je veličina da želi okupiti iz svakog područja najbolje. I četvrto što imamo, danas imamo najjaču svoju mrežu, 20.000 ljudi, ne poslušnika, ne plaćenika, nego oni koji su 4 godine vjerovali u budućeg predsjednika Republike Hrvatske i dočekali su ovaj trenutak. Ja sam arhitekta i mislim da bi bilo pošteno, postavite si pitanje, kad je neki natječaj za neku kuću, to su po šiframa radovi. Mi bi trebali za naše ove predsjedničke prvo napraviti, ajmo da vidimo koji su projekti, šta čine u minutu, da se niti ne zna ko je. I vi koji smo ovdje, kad bi čuli koji je to program, koji danas od ovih kandidata, osvajaju svima sve najljepše, ima projekat, ovo nije plan želja, ovo je projekat gdje točno se zna šta gospodin Babić kad dođe prvi dan u predsjedničke dvore, šta će raditi prvi sat. Zato, evo, jedino ono što nam nedostaje da ostvarujemo ovaj uspjeh, 4 godine krvarimo, trebamo vašu pomoć. Budite uz nas ovih 12 dana. Mislim da smo to zaslužili. Ovo je naš centralni ured koji će raditi od 0 do 24 sata. Postoji 12 stožera po cijeloj Hrvatskoj. Mi ćemo svaki dan izdavati vijesti od predsjednika ili pozdrav od predsjednika gdje ćete imati sve obavijesti, odmah odgovori na vaše pitanje ako treba u minuti. Tu ćete dobiti ove propagandne materijale, slike, filmove, video, sve drugo treba i tu ćemo najavljivati nove akcije. Ja ne bih više želio dužiti jer upravo vi ste ti ovaj tiskovna zbog vas. Pozdravili bi, evo, ili poslije će predsjednik postavljati pitanje, ali naša voditeljica i savjetnica predsjednika i predsjednica Zagrebačke ove ogranka u Zagrebu, sad će pružiti ovu riječ. Hvala vam. Dobro se zahvaljujem gospodinu Valeku i sada bih molila da nam se u ime svih naših dragih i štovanih gostiju obrati gospodin Zdravko Mršić. Stanje u Hrvatskoj.
i na zemlji ukupno. Da iznese svoje ideje o izlasku svijeta iz političke, gospodarske, sigurnosne i ljudske zbrke. Te svoje zamisli o zaustavljanju pogoršavanja klime. Iz ovog izlaganja kandidata Babića ja sam zaključio da to Babić može napraviti. Značima treba reći da se sadašnja tranzicija u novo vrijeme te zaustavljanje pogoršavanja i oporavak svjetske klime mogu izvesti samo. Prvo, reformom kapitalizma, o kojem je predsjednik govorio. Drugo, jačanjem uloge nacionalnih država i zamjenom slobode svjetskog tržišta gospodarskom suradnjom suverenih država. Da će Nedeljko Babić biti da će zdušno iznijeti ove ideje. Pred svijetom stoji zamjena sadašnje prljave industrije utemeljene na prljavoj tehnologiji ugljena i nafte, zamjena čistom industrijom utemeljenoj na novoj čistoj tehnologiji. Mnogi narodi se već pokreću da spase život na zemlji. Mnoge proizvodne korporacije se također prilagođuju nastalom stanju. Zamjena tehnologije svijetu će donijeti apsolutno gospodarski rast. Ali u Hrvatskoj kao da vrijeme stoji. Hrvatska politika je daleko u 20. stoljeću, ja bih rekao, još je u hladnom ratu. Za 15 godina će se prodavati malo proizvoda koji se sad prodaju na tržištu. Prodavat će se proizvodi koji se isto nazivaju. Tehnologija za novo vrijeme razvija se na sve strane. Zato se Hrvatska treba uspjeti na novi tehnološki val i hrvatsko gospodarstvo početi pripravljati za novu potražnju. Hrvatska mora izvoziti proizvode i znanje od Europske unije. Ne treba očekivati spas. Hrvatska se mora početi brinuti za sebe i stupiti u široku suradnju sa zemljama koje sad prednjače u napretku tehnologije. Hrvatska treba iskoristiti svoje obnovljive izvore energije kojih ima na pretek, te ujedno uložiti silan politički napor i novac za stjecanje stručnog znanja koje će omogućiti nakupljanje tehnologije i pravljenje novih proizvoda, ali i nakupljanje životnog znanja koje će omogućiti dobro razumijevanje stanja svijeta kako se naši ljudi ne bi povodili za lažnim sustavima uvjerenja i za ono što se danas zove fake news. Znam da su iznesena pitanja pri srcu Nedeljku Babiću, pa sam uvjeren da će upravo on, koji sad počinje govoriti, uspjelo iznijeti svoje namisli kad kandidati